Hvala lijepo. Ja ću se evo prije svega zahvaliti svom prijatelju generalu Marku Lukiću, a onda i svima vama što sam večeras ovdje pozvan, što sam među prijateljima, nadam se među istomišljenicima i što imam prilike progovoriti o jednom vrlo značajnom pitanju za hrvatsku naciju, za hrvatski narod, a to je položaj i stanje Hrvata u Bosni i Hercegovini. Marko je večeras rekao da će se sutra govoriti o strateškim pitanjima. Međutim, ja slušajući večeras ova izlaganja i svoje prethodnike, od Marijana preko Monsignora do Miroslava, ja sam zaključio da su to strateška pitanja za hrvatski narod i za hrvatsku državu. A sutra ono o čemu se bude pričalo, neću upotrijebiti izraz koji bi moj dragi prijatelj, preminuli general Dajđa, rado rekao, ali ću reći da je ipak više neko filozofiranje nego praksa, nego ono što u životu strateško pitanje jednog naroda jeste. Govorili smo večeras ovdje o stanju duha hrvatskoga naroda, koje je vrlo značajno za našu poziciju, jer sve krize koje imamo proizlaze iz krize morala koja je prisutna u našem društvu. Govorili smo o obitelji, profesorica Aračić je govorila o demografskom stanju hrvatske nacije. Džaba nam sva priča i planovi za razvoj hrvatske države ako ta država ostane bez hrvatskog naroda. Gospodarstvo uvijek bitno. Ni Trojanski rat nije se vodio zbog lijepe Helene. Ona je bila samo povod da se pokuša realizirati ono što se zove utjecaj, moć ili ekonomija. Gubitkom ekonomije ili nestankom proizvodnje u Hrvatskoj praktično mi gubimo osnov življenja ili preživljavanja. Ne možemo se mi takmičiti sa Njemcima u proizvodnji automobila, ne možemo se takmičiti sa Dalekim Istokom u industrijskoj proizvodnji koja je sada tamo toliko jeftina, ali zato možemo proizvoditi hranu koja je strateški proizvod, jer i Kinezi uvoze hranu. Unatoč sve one proizvodnje koje imaju i oni uvoze hranu i na taj način, znači, jasno nama pokazuje se smjer ili put gdje bi to mi ili kako trebali razvijati svoje gospodarstvo. Bosna i Hercegovina, vječita enigma, vrlo teško ili nerješivo pitanje za velike sile u prošlosti, za velika carstva. Pa čini mi se da i danas još uvijek enigma. Bosna i Hercegovina prostor koji ja smatram svojom domovinom. Ja sam rođen u Bosni i Hercegovini. Ja nisam dijaspora Republike Hrvatske. Ja sam Hercegovac, Hrvat, i takav sam rođen i takav ću, ako Bog da, i umrijeti na prostorima Bosne i Hercegovine. Stanje hrvatskog naroda, kao što je to uvodničar rekao, je zaista jako teško. No bivalo je i teže. 1753. godine stanje katoličkog puka u Bosni i Hercegovini bilo je 25.000. A on se ipak obnovio. I o tome što ću ja večeras govoriti i ukazivati na to teško stanje, to ne znači da smatram da je ono bezizlazno ili nerješivo. I da trebamo dići ruke od Bosne i Hercegovine, da trebamo dići ruke od hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Već suprotno, trebamo razmatrati sadašnje stanje, uzroke tog sadašnjeg stanja koje je jako teško za hrvatski narod, da bismo pronašli rješenje, da bismo riješili taj problem i da bismo ponovo obnovili hrvatsku naciju u Bosni i Hercegovini. Ja ću se ispričati što ću koristiti dvije prezentacije koje imam, jer nisam imao dovoljno vremena pripremiti se samo za ovu prezentaciju večeras, no kako ja živim te probleme, ja se nadam da ću imati dovoljno umijeća reći vam ono što vam želim prenijeti večeras ovdje. Pa evo, molim da krenemo dalje. Smatram da je izuzetno bitno govoriti o tri segmenta hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, a to je demografsko stanje hrvatskog naroda, to je gospodarsko stanje Hrvata u Bosni i Hercegovini i to je političko ili duhovno stanje, jer vidjeli smo danas ono što se pokušava, što nam je govorio Monsignor, nametnuti nama vjernicima da nije mjesto, da crkvi nema mjesta u politici. Time se želi reći da vjeri nema mjesta u politici, jer crkva se kao institucija ni ne bavi politikom. Oni nas, vjernike, žele istisnuti iz politike. A nedavno sam u Bosanskoj Posavini primio najdraži kompliment svoga političkog rada ili svoju ocjenu političkog rada ovih zadnjih godinu i pol dana kako sam predsjednik federacije, kada me jedan župnik predstavio svojim vjernicima kao čovjeka koji nastoji vjeru vratiti u politiku. I to mi je zaista, vjerujte mi, bio najveći kompliment u mom političkom djelovanju.
Jedan stari Hercegovac, meni vrlo drag, Stole, rođen tamo negdje 1910. godine, reče meni jednog dana, kaže, sinko moj, ja nisam maka sa kućnog praga, a promijenija sam pet država. To je usud našeg naroda koji živi na dijelu teritorije koji geostratezi i geopolitičari u svijetu zovu mala vrata Euroazije, put svile, to je cijeli Balkan, a posebno Bosna i Hercegovina, pa sve te promjene se itekako odražavaju na stanje nacije, na stanje naroda koji na tom prostoru žive, pa tako i hrvatskoga naroda. Nedavno u Sarajevu završen međureligijski dijalog koji je trajao tri dana, koji je imao za cilj inicirati promjenu odnosa među ljudima, krenuti sa jednim univerzalnim zajedništvom. Ja, upravo sam ja taj koji upotrijebio taj izraz na tom skupu i mnogi su poslije toga koristili taj izraz i to mi je jako drago. Rekao sam u jednom od svojih obraćanja, jer sam ih imao nekoliko na tom skupu, kako tisuću godina hrvatski narod, a i drugi narodi koji žive na ovom prostoru, taj susret civilizacija proživljavaju onako kako ga je Huntington opisao u svojoj knjizi, a to je sukob civilizacije. Stanje Hrvatske, demografsko stanje hrvatskog naroda u 12. stoljeću bilo je gotovo jednako engleskom narodu. Danas je Engleza preko 80 miliona, Hrvata 5 miliona na prostorima Hrvatske, Bosne i Hercegovine i možda toliko negdje rastutih po svijetu. To je cijena tog prostora gdje smo mi rođeni. To nismo mogli birati. Mi smo tu rođeni, Bogu smo zahvalni da smo tu rođeni, jer ovo možda jedan od najljepših predjela ove planete. I sreća je biti tu, ali u isto vrijeme i nekakav usud biti tu. Tisuću godina mi krvlju plaćamo to, odnosno naši preci krvlju plaćaju, naši narodi, to što smo na tom dijelu planete Zemlje ili ploče koja se zove Euroazija, na koja je površinom najveća, na kojoj su najveći broj stanovnika planete Zemlje. I moja poruka bila, učinite sada vi koji predstavljate te nekakve, te velike civilizacije, koji predstavljate centre moći u tim civilizacijama, da narednih tisuću godina uživamo dobro što je na ovom prostoru ovdje susret civilizacija. Evo, to su znači te države koje smo prošli, to je Austro-Ugarska, to je Kraljevina Srba, Hrvata i Slovenaca, kasnije Kraljevina Jugoslavija, to je NDH, to je Socijalistička ili Federativna narodna, pa onda Socijalistička Republika Jugoslavija i to je danas Bosna i Hercegovina. Molim sljedeći prikaz, tu ćemo vidjeti kretanje Hrvatske, odnosno katoličkog puka koje se može identificirati gotovo sa hrvatskim pukom u Bosni i Hercegovini od 1910. godine pa do 2010. godine sa naznakom da od 1991. godine nije rađen popis stanovništva u Bosni i Hercegovini. Ovo je popis koji je radila katolička crkva tijekom 2009. i 2010. godine, završen je 2010. godine i govori o stanju katolika. Mogli ste vidjeti, znači, da ta krivulja ima uzlaznu putanju sve do 1991. a nakon toga ima strelovitni pad i koji se odražava i u političkom smislu i u svakom drugom na hrvatski narod u Bosni i Hercegovini, ali i na hrvatsku državu. Idemo dalje. Ovo je to izraženo u brojkama. Prikaz, ovakav tabelarni prikaz je uređen zato da bismo dobili sliku kako su se ratovi koji su se dešavali na prostoru Bosne i Hercegovine odražavali na hrvatsku populaciju u Bosni i Hercegovini. Vidimo godinu 1913. 458 tisuća katolika, nakon Prvog svjetskog rata 1921. godine 443 tisuće katolika, smanjenje u postocima izraženo 3%, pardon, no međutim ovdje imate pojašnjenje koje kaže da nije bilo rata koliko je stvarni demografski gubitak hrvatske populacije u Bosni i Hercegovini, a to je 88.524 Hrvata koji su nestali zato što se dogodio rat. Idemo na sljedeći prikaz koji nam govori stanje populacije, odnosno stanje hrvatskog naroda prije Drugog svjetskog rata, 640 tisuća stanovnika, 640 tisuća katolika, poslije Drugog svjetskog rata 1648. godine imamo ponovno smanjenje za 4,11%, stvarni gubitak 92 tisuće. No međutim, vidjet ćemo to kasnije, ali napomenut ću opet, ovdje nismo uradili
prikaz, a vrlo je značajno napomenuti, koliki je prirast hrvatskog stanovništva, odnosno katoličkog stanovništva u Bosni i Hercegovini od 1928. pa do 1937. koji je gotovo 50%. Idemo dalje na sljedeći prikaz. Ovdje vidimo ovo novije doba koje u periodu od prošlog stoljeća pa evo do početka novog tisućeća i novog stoljeća katastrofalno po hrvatski narod u Bosni i Hercegovini. Broj katolika Hrvata 812.000 1991. To je točan podatak, ali je neslužben. Nije verificiran zato što je došlo do ratnih zbivanja. 2010. odnosno 2011. godine po popisu, rekao sam, koji je urađen od strane katoličke crkve, 443.000, imamo razliku od 369.000, odnosno 45% smanjenje stanovništva u odnosu na 1991. godinu. Takav demografski pad zabilježen je samo u doba Osmanlijskog carstva. A rekli smo da smo se nakon toga vrlo brzo oporavili, jer taj demografski pad bio je i prividan zato što je dio katoličkog puka morao prihvatiti islam, pa čim su ti nekakvi pritisci takvi snažni prestali, vratili se na katoličanstvo, oni su fizički bili tu, ali su mijenjali religiju, pa je to zato tako izgledalo. Dio ih je normalno i pobjegao. Idemo na sljedeći prikaz. Ovdje je to iskazano na jedan drugi način, da vidimo ovaj pad stanovništva koji je zabilježen u 1991. godine, kako se on kreće u entitetima, odnosno u dijelima Bosne i Hercegovine koji danas funkcioniraju. S tim da ću ovdje naglasiti samo, gledajte ovu prvu brojku, entitet Republika Srpska, 152.000 katolika. Tu dodajete još 80.000 Hrvata koji se nisu izjašnjavali katolicima 1991. godine, jer popis koji imamo službeni, oni koji se izjašnjavaju Hrvatima u Republici Srpskoj, jeste 240.000 Hrvata Republike Srpske. 2010. godine u Republici Srpskoj 11.924 Hrvata, znači 92% manje. Etničko čišćenje koje je napravljeno u Republici Srpskoj je katastrofalno po hrvatski narod u Bosni i Hercegovini i izostao je povratak. Entitet federacije 659.000 Hrvata, bilo prije rata 429.000, molim vas vratite, 429.000, nakon rata razlika 229.000, što znači da je za 34% i na prostoru federacije smanjen broj Hrvata u Bosni i Hercegovini. Sad je to iskazano po biskupijama, tu se nećemo zbog vremena upuštati u daljnju analizu, ja molim da idemo na sljedeći prikaz. E sad ovdje imamo prikaz kako to danas izgleda kada su u pitanju, prije svega vama koji manje pratite zbivanje u Bosni i Hercegovini, kako izgledaju granice entiteta. Tu vidite crvena linija dijeli entitet Republiku Srpsku od Federacije Bosne i Hercegovine. Unutar Federacije Bosne i Hercegovine su plavom linijom označene granice kantona, odnosno županija u Federaciji Bosne i Hercegovine, kojih ima 10. Politički sustav u Bosni i Hercegovini, odnosno posebno u federaciji, vrlo složen. To je asimetričnost u vlasti u Bosni i Hercegovini, jer imamo Republiku Srpsku koja ima dvije razine vlasti, Federaciju Bosne i Hercegovine koja ima tri razine vlasti. U Federaciji Bosne i Hercegovine ovih 10 županija ili 10 kantona, svaki od njih ima svoj ustav, svoj parlament, svoju skupštinu, svoju vladu, i vrlo teško funkcionira taj sustav u Bosni i Hercegovini. Vidjeli ste iz ovog malo prije kako je demografsko stanje hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Sada nekoliko samo riječi, da ne bih odužio previše, jer zaista iza ovoga vidjet ćete ima jako puno slajdova koji govore o statističkim podacima i koji precizno izražavaju i zaposlenost i GDP i bruto proizvodnju, zaposlenost u proizvodnji, zaposlenost u administraciji, i to ću ja ostaviti vama, Marko, da imate mogućnost kvalitetno to analizirati, ali ću reći sljedeće, kao i u Hrvatskoj, možda čak i gore, stvaranje nove vrijednosti u gospodarstvu u Bosni i Hercegovini gotovo da i nema. Ekonomija se svela na gospodarstvo, na trgovinu, i to trgovinu uvoznim proizvodima, što znači kontinuirani izvoz novca ili odljev novca iz Bosne i Hercegovine. Ono malo proizvodnje što imamo dovedena je na rub opstanka,
i praktično da ne možemo govoriti uopće o nekakvom gospodarskom razvoju, nego možemo govoriti o spašavanju postojećih kapaciteta i očuvanju postojećih radnih mjesta, a ne o nekakvom otvaranju novih radnih mjesta. Svi koji o tome pričaju u biti bacaju prašinu u oči narodu, ljudima, jer je o tome gotovo nemoguće govoriti. Poseban osvrt na stanje gospodarstva u hrvatskom narodu, odnosno na prostorima gdje su Hrvati većina u Bosni i Hercegovini, jer još uvijek mi tako tamo funkcioniramo. Imate 4 županije gdje su Hrvati zastupljeni ili predstavljaju neku većinu, a to je Herceg-Bosanska županija, Hercegovačko-Neretvanska županija, ovo je Herceg-Bosanska, ovdje je Hercegovačko-Neretvanska županija, Zapadno-Hercegovačka županija i Posavska županija, gore Oraš i Odžak i Domaljevac, dok u Srednje Bosanskoj županiji je već omjer stanovništva negativan za Hrvate, veći je broj Bošnjaka nego Hrvata. Nije tako bilo kada je tek potpisan Dejtonski sporazum, ali sada već je takvim. No, u značajnoj mjeri su zastupljeni Hrvati i možemo govoriti i o toj županiji kao Hrvatskoj županiji u Federaciji Bosne i Hercegovine. Javnih poduzeća gotovo da i nema na tim područjima gdje su Hrvati većina. Privatizacijom, odnosno pljačkom u privatizaciji, potpuno uništeni. Uništeni su kapaciteti, industrijski kapaciteti koji su bili vrlo perspektivni, poput recimo Vitezita koji je proizvodio prirodne eksplozive. Pa ja postavljam pitanje hrvatskim političarima u Republici Hrvatskoj, nakon ovoliko kilometara izlađenih autoceste u Republici Hrvatskoj, koliko je kilograma eksploziva iskorišteno, odnosno za tu gradnju autoceste korišteno iz Vitezita, to bi bila pomoć Hrvatima u Srednjoj Bosni i u Bosni i Hercegovini. Ja ću vam dati odgovor, 0 kilograma. Nijedan kilogram eksploziva iz Vitezita nije upotrijebljen na gradnji autocesta u Hrvatskoj. To je poduzeće koje je prije rata zapošljavalo preko 5000 ljudi, koje bi i danas moglo zapošljavati 2000 ljudi, gdje postoje zahtjevi, odnosno potraživanja iz inozemstva za tim proizvodima, a još uvijek zbog pokušaja pljačke u privatizaciji, neriješenog statusa i radi sa svega 10% svog kapaciteta. Tako je slično i sa drugim, da ne bih ovdje sada kod vas stvorio dojam da ja pokušavam oblatiti onu političku garnituru koja je vodila hrvatski narod u proteklih 15 godina u Bosni i Hercegovini, pokušat ću zadržati u granicama korektnosti i ne govoriti na takav način. No Sokol, poduzeće koje je zapošljavalo 11.000 ljudi u Hercegovini, koje je imalo svoje ekspoziture ili pogone, pogotovo svim većim sredinama u Hercegovini, i u istočnoj i u zapadnoj, danas više ne funkcionira, ne postoji, u njemu radi nekih 500 ljudi, što je upitno do kada će raditi. Jedino zdravo poduzeće u Hercegovini jeste aluminijski kombinat, koji bi mogao biti strateški značajan kombinat, odnosno proizvođač za ne samo hrvatski narod u Bosni i Hercegovini, nego za sve koji žive u Bosni i Hercegovini. Danas se i on nalazi u velikoj opasnosti zbog previsoke cijene struje i nemogućnosti osiguranja rentabilne proizvodnje, veći su ulazni troškovi nego izlazni, iz tog razloga što se politizira sa tim strateškim energentom, sa električnom energijom u Bosni i Hercegovini, što ima problem također i isporuke električne energije iz Hrvatske prema aluminijskom kombinatu. No tu ne smijemo zanemariti utjecaj vanjske politike koja želi uništiti aluminijski kombinat, koja želi uništiti elektroprivredu Hrvatske zajednice Herceg Bosne, jer ako uništite aluminijski kombinat, uništili ste i elektroprivredu, odnosno pretvorili ste ju malo veću trafiku. Trafostanica malo veća, to će onda biti elektroprivreda Hrvatske zajednice Herceg Bosne. Taj utjecaj dolazi i iz Sarajeva, taj utjecaj dolazi iz Beograda, o tome ću malo kasnije. Da ne bih dalje također uzimao vrijeme vezano za stanje gospodarstva, ostavit ću, kao što sam rekao, sve pokazatelje koje vam mogu u cijelosti stvoriti pravu sliku stanja gospodarstva, ali ću reći sljedeće. Prosjek nezaposlenosti u svim sredinama gdje su Hrvati u većini je 40%. Radno sposobnog stanovništva. Tome moramo dodati i sljedeće. Jedan dio radno sposobnog stanovništva, ako je sudjelovao u Domovinskom ratu, je umirovljen. Da toga nema i da na taj način ti ljudi nisu statusno riješeni, taj bi postotak bio veći od 50%. Na području gdje su Bošnjaci većina, taj postotak je uglavnom 50%. U prosjeku je 50%. To govori o teškoći stanja, gospodarskog stanja u Bosni i Hercegovini.
Ja bih sada zamolio da pređemo na drugu prezentaciju. Treći narod Srbi, to ćemo sada, kroz ovu drugu prezentaciju ćemo o tome malo progovoriti. Prije nego što krenemo na ovu prezentaciju, kao biti predstavlja jednu posve novu političku ideju kada je u pitanju Bosna i Hercegovina, moju ideju koju ja promoviram i koju sam promovirao već i u State Departmentu i u Bijeloj kući i gotovo svim relevantnim subjektima međunarodnih institucija u Bosni i Hercegovini, a to je ideja distrikta Bosanska Posavina. A objasnit ću vam zbog čega je ona značajna. Reći ću stanje, političko stanje hrvatskog naroda ili općenito Bosne i Hercegovine, a onda posebno hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Svi ovdje znate tu činjenicu da je Bosna i Hercegovina, da je u Bosni i Hercegovini mir zaustavljen, odnosno rat zaustavljen i mir uspostavljen Daytonskim sporazumom, ali pitanje je kakav je taj mir. On nije pravedan. O tome kakav je Daytonski sporazum najbolje govore izjave visokih predstavnika, a visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini jeste predstavnik međunarodne zajednice koji ima ovlasti tumačiti Ustav Bosne i Hercegovine koji je dio Daytonskog sporazuma i koji ima ovlasti, čak imao je, koje su mu date u Bonu i zovu se bonske ovlasti, i smjenjivati lokalne političare u Bosni i Hercegovini, suspendirati zakone u Bosni i Hercegovini, to su sve ovlasti visokog predstavnika. Jedan od tih visokih predstavnika, a i drugi su negativno komentirali Daytonski sporazum, a to je Paddy Ashdown, je za onaj isti koji je predsjednika Tuđmana pokušavao diskreditirati sa onom salvetom i podjelom Bosne i Hercegovine na salveti, za Daytonski sporazum izjavio je da je Daytonski sporazum luđačka košulja. I on to u biti jeste. Takav sporazum sa takvim ustavom koji je dio tog Daytonskog sporazuma jednostavno onemogućava normalno funkcioniranje institucija, normalno funkcioniranje sustava, a ako nema funkcioniranja institucija i sustava, onda imate bezakonje, jer tada se zakoni ne provode. A u tom takvom bezakonju onda se može raditi upravo ono što se radi u Bosni i Hercegovini. Znači, taj Daytonski sporazum je nametnuo Ustav Bosne i Hercegovine, koji je Bosnu i Hercegovinu podijelio na dva entiteta. Entitet, jedan entitet koji se zove Republika Srpska, koji već svojim nazivom stavlja u podređenu poziciju ili eliminira, što je još gore, dva naroda koji su također živjeli na području tog entiteta, to su Hrvati i Bošnjaci. Rekao sam, vidjeli smo malo prije, 240 tisuća Hrvata živjelo je na području Republike Srpske, danas ih živi 11 tisuća. Broj Bošnjaka je za otprilike 60% manji nego što je bio prije rata. Oni su se u značajnijoj mjeri vratili na područje Republike Srpske. No ono što je tragična činjenica, a koju vrlo malo ljudi zna i u Bosni i Hercegovini Hrvata, a pogotovo ovdje u Hrvatskoj, a to je da su suci Ustavnog suda Republike Srpske iz reda hrvatskog naroda glasali protiv toga da Hrvati budu konstitutivan narod u Republici Srpskoj. I to je bila politička instrukcija HDZ-a Bosne i Hercegovine. A o tome ćemo malo progovoriti opet kasnije kada budem govorio o nekim strateškim promjenama koje su se dogodile na području Bosne i Hercegovine od završetka rata, odnosno od uspostave ovog mira. Rekao sam malo prije, asimetrična Bosna i Hercegovina. Tri razine vlasti u Federaciji Bosne i Hercegovine, dvije razine vlasti u Republici Srpskoj. To već otežava funkcioniranje. U Republici Srpskoj težnja ili politika koja onemogućava jačanje institucija države Bosne i Hercegovine ili njihovo uopće funkcioniranje. Dok u Federaciji Bosne i Hercegovine imamo politiku koja je dominantno bošnjačka, koja želi centralizaciju Bosne i Hercegovine i koja želi sve centralizirati u Sarajevo i o svemu odlučivati u Sarajevo. Dakle, jedna i druga ta politika ruši Bosnu i Hercegovinu. I jednako su prijetnja Bosne i Hercegovine. Jer Bosna i Hercegovina ne može funkcionirati kao centralizirana država, niti može jedan narod odlučivati o sudbini Bosne i Hercegovine, o sudbini Bosne i Hercegovine i narodima koji joj živi mora odlučivati predstavnici sva tri naroda. Ali jednako tako ne može funkcionirati ili opstati niti Republika Srpska, niti Federacija, ukoliko ta dva prostora funkcioniraju kao dva potpuno odvojena prostora. I to je pokazala dosadašnja praksa. Stanje hrvatskog naroda i politike u hrvatskom narodu. Večeras su oni u druženju prije ovog predavanja, pa čak i sa monsignorom, i malo smo progovorili o pravaštvu u Hrvatskoj.
Ja sam isto pripadnik Hrvatske stranke prava, Bosne i Hercegovine, i svi koji govore o politici i o pravaštvu u Hrvatskoj govore o podjelama koje su prisutne unutar pravaštva. Zašto? Zato što je Hrvatska stranka prava, odnosno stranka prava, tako se je zvala stranka koju je osnovao dr. Ante Starčević, je bila jedina stranka u to vrijeme, a i dugo, možda je čak i danas, koja je njegovala hrvatsku nacionalnu politiku. I zato toliko nastojanja da se upravo ta politička opcija unutar hrvatskog naroda uništi. A najlakše je uništiti podjelama. Zašto sam to rekao? U Bosni i Hercegovini nemamo nekoliko samo hrvatskih stranka prava, a ima ih nekoliko, i niču prije svakih izbora kao gljive poslije kiše, nego imamo i dva HDZ-a, u Bosni i Hercegovini imamo i dva HSS-a. Gotovo svaka politička opcija koja se pojavila u Bosni i Hercegovini, HKDU-a imamo nekoliko, imali smo ih, je dijeljena na druge još iste takve političke stranke. A vidjeli ste koliko nas je? 430 tisuća. Imamo preko 20 hrvatskih stranaka. To je stanje politike hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. I ono je generirano. Generirano je iz centara moći izvan Bosne i Hercegovine, ali se provodi kroz najjaču političku stranku hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, to je HDZ. On je generator svih takvih podjela koje nastaju unutar politike hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Ali sam ja ovdje dužan vama reći ono što mislim. Ja govorim sa svoje točke gledišta i ako se neko sa mnom ne slaže, to je njegovo pravo. I može to pokušati osporiti činjenicama, ja ću svoje tvrdnje potkrijepiti činjenicama. Ovaj HDZ u Bosni i Hercegovini nema ništa sa onim HDZ-om izvornim doktora Franje Tuđmana koji je stvarao hrvatsku državu. I reći ću vam i zašto je to tako. Čovjek koji danas vodi HDZ Bosne i Hercegovine do 92. godine izjašnjavao se Jugoslavenom i potpisivao ćirilicom. U HDZ je ušao tek 1997. godine. Okružio se ljudima koji su svi bili dio kontraobavještajne službe ili službe bezbednosti Jugoslavije. I to ću vam potkrijepiti najočitijim primjerom. Prvi čovjek sustava sigurnosti hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini u mandatu od 2006. do 2010. odnosno 2011. jer je mandat tog vijeća ministara produžen za godinu dana, bio je izvjesni Mijo Krešić. To je čovjek iz Tuzle koji je Akademiju Jugoslavenske armije završio u Pančevu, svi znate šta se je završavalo u Pančevu. U Jugoslavenskoj narodnoj armiji je ostao do svibnja mjeseca 92. godine, što znači da je bio sudionik ili pripadnik vojske koja je napadala Hrvatsku, koja je već izvršila agresiju na Bosnu i Hercegovinu. Po napuštanju Jugoslavenske narodne armije, on ulazi, vraća se u svoju rodnu Tuzlu, ulazi u armiju Bosne i Hercegovine i rat završava sa činom pukovnika armije Bosne i Hercegovine na dužnosti zamjenika zapovjednika operativne grupe Živinice. Nijednu sekundu taj čovjek nije proveo u ratu, u najkritičnijem trenutku za hrvatski narod, ni u jednoj postrojbi hrvatskog naroda. A njega se 10 godina nakon rata postavlja za prvog čovjeka sustava sigurnosti hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Ja ne kažem da on nije upotrebljiv, da on ne može biti na određenoj poziciji. Ali ako od nas 47 tisuća, koji smo bili pripadnici Hrvatskog vijeća obrane, nema niti jedan sposoban voditi, organizirati sustav sigurnosti hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, pa kako smo se onda obranili? Kako smo dobili rat? Jer mi smo dobili rat. Hrvatska vojska i Hrvatsko vijeće obrane dobilo je rat. Evo sada bih nekoliko riječi progovorio o ovoj svojoj ideji, jer i ovako sam odužio previše. Ja ću vas zamoliti da preskočim ove uvodne napomene, jer smo ih već većinu obradili kroz ova moja izlaganja. Kroz moje izlaganje vratite prethodni slajd. Ovo je bitno, pogledajte. Ovo je Bosna i Hercegovina. Republika Srpska u svjetloj boji, federacija u tamnoj boji i najtamnije distrikt Brčko. Distrikt Brčko koji je u Dejtonskom sporazumu bilo dogovoreno da će biti eksteritorijalan, distrikt Brčko koji je tek 2001. godine dobio svoj statut i postao eksteritorijalan tim statutom, međutim, ni do današnjega dana
Republika Srpska, odnosno parlament Republike Srpske, nije usvojio odluku kojim se teritoriji općine Brčko, odnosno distrikta Brčko, koji je bio dio Republike Srpske u trenutku potpisivanja Dejtonskog sporazuma, izdvaja iz sastava Republike Srpske. E zato vam i dan danas u vladi Republike Srpske visi zemljovid u kome Republika Srpska ima teritorijalni kontinuitet, distrikta Brčko nema. I stoga vam treba biti jasno što je to na sceni kada je u pitanju srpska politika u Bosni i Hercegovini. Tri su strateški značajna područja bila kada je potpisivan Dejtonski sporazum. Oprostite mi što ću vas ovako pokušati malo ili prisjetiti ili educirati toga što se dešavalo. To je sarajevsko područje, glavni grad u svakoj državi, najznačajniji. To je područje Bosanske Posavine i to je područje Zapadne Bosne. Zašto su ta područja bila značajna? Sarajevo kao glavni grad, stjecište i ishodište politike, međunarodne diplomacije koja je tu prisutna i vrlo je značajno ko to kontrolira. U Dejtonskom sporazumu, svi znate da je kada je potpisivan Dejtonski sporazum, Sarajevo još bilo u potpunom okruženju. Što to znači? To znači dio Sarajeva koji se zove Grbavica, ne znam da li je netko od vas bio u Sarajevu i da li to zna, to je lijeva obala rijeke Miljacke, pripadao je Srbima, oni su ga još držali pod svojom kontrolom. Okolna mjesta, naseljena mjesta oko Sarajeva koja su bila i također dijelovi Sarajeva koji su bili najnastanjeniji Hrvatima, Stup, Otes, Dogleni. To su držali Srbi. Držali su Iliću, Hadžiće, Vogošću i Ilijaš. Kada je potpisan Dejtonski sporazum, taj teritorij predat federaciji. I pripao je federaciji. Za uzvrat, teritorij koji je oslobađala Hrvatska vojska i Hrvatsko vijeće obrane, Šipova i Mrkonjić grada vraćeni Srbima. To je taj dio Zapadne Bosne. Zašto su strateški značajni ti prostori Posavine i Zapadne Bosne? Pa pogledajte, Srbija, teritorij Republike Srpske, Brčko distrikt, dolazi do Drvara, Grahova i Glamoča. I ukoliko dođe do podjele Bosne i Hercegovine, što je još uvijek politički cilj srpske politike i u Republici Srpskoj, a i u Srbiji, Dačić to sada svojim ponašanjem potvrđuje da je to takvim, oni su na domak Republike Hrvatske i to Kninske krajine. Da bi se prekinuo taj teritorijalni kontinuitet Republike Srpske, zato je zadržano u dijelu federacije koji pripada Hrvatskoj županiji, Herceg-Bosanskoj županiji, tri općine, Drvar, Grahovo i Glamoč, one se nalaze ovdje. To su vam Drvar, Grahovo i Glamoč. 90 dana nakon potpisanog Dejtonskog sporazuma, 180 tisuća Srba po zapovjedi srpske politike napušta Sarajevo i okolicu Sarajeva koju su oni držali i preseljava se na područje Banja Luke, Bijeljine i Modriče. Srbi rade etničko čišćenje federacije od svog naroda. I šalju svima jasnu poruku. A to je, mi želimo etnički čiste prostore u Bosni i Hercegovini. I tako su Republiku Srpsku zadržali do današnjega dana. Vidjeli ste koliko se Hrvata vratilo u Republiku Srpsku. Međutim, Srbi ne bi bili ono što jesu kada ne bi uvijek igrali zakulisane igre. Pa tako, jedini prostor na području Federacije Bosne i Hercegovine, gdje je izvršen povratak Srba, znate gdje je? Možete li nagađati? Drvar, Grahovo i Glamoč. Taj povratak započeo je 2000. godine. Proces, to su one strateške promjene o kojima sam malo prije govorio, proces strateških promjena u Bosni i Hercegovini otpočeo je 2000. godine, završio na lokalnim izborima 2008. godine. I tada kreće projekat podjele Bosne i Hercegovine ponovno. Kako je završio taj proces, to ću vam sada reći. U Drvaru, samo jedan općinski vijećnik Hrvat. 96. godine u Drvar je nastanjeno 8000 Hrvata. To znaju oni koji su obilazili to područje, a prepoznajem neka lica ovdje koji su to i radili. U Bosanskom Grahovu, koje je granični prijelaz Trunica, je u općini Bosanskog Grahovu i to u Kninskom zaleđu. A vi analizirajte koje općine u Republici Hrvatskoj u tom području imaju načelnike Srbe i većinu Srba u općinskom vijeću. Bosansko Grahovo, dvotrećinska većina vijećnika su Srbi. U Glamoču je 50% Srba, a u sva tri mjesta načelnik općine od 2008. godine Srbi. I nema šanse promijeniti to više. To je ponovo trajna kategorija.
I kad to analizirate, mi praktično možemo ponovo i ovaj teritorij obojiti svjetlo-sivom bojom. Ako se usvoji Ustav Bosne i Hercegovine koji će omogućiti podjelu Bosne i Hercegovine sa referendumom po općinama, hoće li te općine ostati uz Hrvatsku ili hrvatski dio ili će otići zajedno sa preostalim dijelom Republike Srpske prema Srbiji? To je pitanje za sve koji se politikom bave u Republici Hrvatskoj. A ako se to dogodi, a pogledajte samo, ako bi se slučajno to dogodilo, koliko je dužinom rijeke Save granica tada Srbije sa Republikom Hrvatskom? To su ta strateška promišljanja koja su mene nagnala da tražim način kako to onemogućiti, kako to spriječiti. Pa i ta razmišljanja kako to spriječiti proizlaze iz stanja hrvatske nacije koje je meni poznato. A poznato mi je i ono što se dešava unutar srpskog naroda. Pa ću reći ovako, u ovom području zapadne Hercegovine i Linoje, kažu, nije nikada ni bilo ni Bosna ni Hercegovina, Kupresa koji je bio Bosna, ali to je kompaktan teritorij koji je nastanjen Hrvatima. Kada biste radili anketu više od 80% tog hrvatskog puka, rekao bi vam da je za podjelu Bosne i Hercegovine. I jasan je razlog zašto. U slučaju kad bi došlo do te podjele, oni bi postali dio Hrvatske. Međutim, da tu istu anketu radite među Hrvatima u Srednjoj Bosni, više od 80% bilo bi ih protiv podjele Bosne i Hercegovine. Zašto? Zato što su svjesni da tada ostaju nekakvoj islamskoj državici od dijela Bosne i Hercegovine. Ili moraju napuštati svoja ognjišta. I zato su protiv podjele. Takvo razmišljanje, ta spoznaja, to nije razmišljanje, to je činjenica, to je fakt koji moramo uvažiti. Ja sam pokušao primijeniti i na Republiku Srpsku. Kada bismo zapadni dio Republike Srpske odvojili od ovog istočnog dijela koji se teritorijalno oslanja na Srbiju, a tu je 2/3 Srba živi u tom dijelu Republike Srpske, tada bi oni također imali isti stav kao i Hrvati Središnje Bosne, a to je nećemo podjelu Bosne i Hercegovine, jer mi tada ostajemo izvan Srbije kao države. Gdje je to moguće uraditi? Jedino ovdje na prostoru Bosanske Posavine. E sad molim sljedeći prikaz. Ovo je prikaz stanja populacije, odnosno etničke slike Bosne i Hercegovine 1991. godine. Ovdje me legenda kaže, Bošnjaci zeleno, Srbi plavo, Hrvati crvenom bojom. I znači do 50% većinski naroda, ako su Hrvati, to je svjetla boja, ako su 66% više, onda je to tamno crvena boja. Pogledajte općine gore, Bosanski Brod, Odžak, Bosanski Šamac, Orašje. Većinsko hrvatsko područje. Kasnije ću vam reći zašto je to bitno, ali pogledajte kako je interesantan oblik općine Doboj. A vidjet ćete kasnije u brojkama, reći ću odmah zašto je to tako. Potpuno je nelogično da općina Doboj izlazi skroz do Bosanskog Broda. Bilo bi logično da ta općina izgleda ovako. Međutim, da je 76. godine promjenom granica općinskih u Bosni i Hercegovini, taj teritorij otkinut je od općina Derventa i Modrića i pridoda Doboju gdje su Srbi bili dominantni i broj Hrvata koji živi na tom području nije predstavljao ništa značajno u općini Doboj. Ali da je ostao u sastavu općine Derventa i Modrića, Srbi bi bili u manjini. Znači, već tih 70. godina itekako se razmišljalo o tome kako će se krojiti granice kako bi se stvorio privid tko dominira u Bosni i Hercegovini. Idemo na sljedeći prikaz. Možemo dalje po ovoj samo etička struktura po općinama. Evo ovo je prijedlog koji ja zagovaram, a to je distrikt Bosanska Posavina. Postoji u Bosni i Hercegovini, osim ova dva entiteta, već smo ga spomenuli, i distrikt Brčko. On funkcionira sa potpunom trodiobom vlasti između tri naroda, zastupljeni su u svim institucijama vlasti, zakonodavnoj, izvršnoj i sudbenoj vlasti. To je jedini prostor na kome se dogodio značajniji povratak na dijelu koji je pripadao Republici Srpskoj i to je model ili obrazac koji daje nadu da možemo vratiti Hrvate u Bosansku Posavinu na prostor za koji ja kažem da je strateški značajan i za hrvatsku državu i za hrvatski narod u Bosni i Hercegovini. Idemo na sljedeći prikaz. Ovo je sad stanje kako je to danas, koje su to općine. To su općina Derventa, Bosanski Brod, Odžak, Vukoslavlje, Modrića, Bosanski Šamac, Šamac, Domaljevac, Orašje, Donji Žabar, Pelagićevo, Gradačac i Brčko. To su 8 starih općina i 4 nove općine koje su nastale nakon Dejtonskog sporazuma. Prekrajanje općinskih granica, normalno. Idemo dalje.
Ovo je sada prikaz gdje pripadaju te općine. Derventa, Bosanski Brod, Vukosavlje, Modrića, Šamac, Pelagićevo i Donji Žavar pripadaju Republici Srpskoj. Gradačac, Orašje, Šamac, Domaljevac i Odžak pripadaju Federaciji Bosne i Hercegovine i Brčko je danas distrikt. U tom distriktu normalno da bi primijenili se ista zakonska rješenja koja se primjenjuju i u distriktu Brčko danas, što bi značilo poboljšanje u odnosu na sadašnju situaciju. Idemo na sljedeći prikaz. E, ovo je sada da analiziramo kako je stanje bilo naroda u tim općinama prije ovoga rata 1991. godine. U Bosanskom Brodu od 34.000 stanovnika 13.993 Hrvata, neću čitati, čitajte i sami, samo ću reći postotke. Hrvati 40%, Bošnjaci 11%, Srbi 33%, znači Hrvati većinski narod. Zajedno Hrvati i Bošnjaci preko 50%. Općina koja danas pripada Republici Srpskoj. Čak protivno i Dejtonskom sporazumu. Idemo na sljedeći prikaz. Bosanski Šamac, Hrvati 44%, Bošnjaci 6%, Srbi 41%. Sljedeći prikaz. Derventa, e ovdje vas sad podsjećam na ono. Pogledajte ovdje, 21.952 Hrvata, 22.938 Srba. A preko 2000 Hrvata je, koji su inače prirodno pripadali općini Derventa, otkinuto i pripojeno općini Dobri. Znači i tu je 38% Hrvata, 12% Bošnjaka, opet 50% zajedno Hrvati i Bošnjaci, zajedno općina koja pripada Republici Srpskoj. Idemo dalje. Modrića, 27% Hrvata, 29% Bošnjaka, 35% Srba, isto općina koja pripada Republici Srpskoj. Idemo dalje. Gradačac, to je općina u Federaciji Bosne i Hercegovine, bilo 15% Hrvata, 59% Srba, Bošnjaka, 19% Srba, s tim da ovdje dio ove općine predratne je otkinut i napravljena je općina Pelagićevo u Republici Srpskoj i većinski Hrvati koji su živjeli u općini Gradačac, negdje oko 5.500, živjeli su na današnjem teritoriju općine Pelagićevo. Idemo dalje. Orašje, Hrvata 75%, Bošnjaka 6%, Srba 14%, dalje. Odžak, Hrvata 54%, Bošnjaka 20%, Srba 18%, dalje. Brčko, Hrvata prije rata 25%, Bošnjaka 44% i Srba 20%. Pogledajte to. Idemo dalje. Evo, sada je ovo nacionalni sastav po općinama Bosanske Posavine u sastavu Republike Srpske. Znači, općine koje pripadaju danas Republici Srpskoj. Ukupno 159.000 stanovnika, od čega 60.000 ili 37% Hrvata, 23.000 ili 14% Bošnjaka i 60.000 ili 37% Srba. Pogledajte, gotovo identičan postotak Hrvata i Srba. I te su općine pripale sve Republici Srpskoj. Idemo dalje. Općine koje pripadaju federaciji, 40% Hrvata, 36% Bošnjaka, samo 18% Srba. Dalje, Brčko, vidjeli smo taj omjer, možemo ići dalje. Znači, to sam već rekao, 8 općina je bilo na tom području, danas ih ima 12, možemo na sljedeći slajd. Evo, to je prikaz tih općina i kako izgledaju te današnje općine, gdje su pozicionirane, možemo dalje. Evo, ovo je zanimljivo. Znači, ovdje je prikaz sa koliko postotaka bi u tom novom distriktu sudjelovala svaka od općina. S tim da ovdje najčešće postavljeno pitanje kada su u pitanju Hrvati Bosanske županije, meni nakon ove ideje bilo je zašto Odžak i Orašje, koji su sada dio nekakve Hrvatske županije, čine Hrvatsku županiju, izuzimamo i stavljamo u taj distrikt. Dva su razloga. Prvi razlog je taj što da bismo imali nekoga koji će konzumirati prava Hrvata, tu zaista moraju biti Hrvati. U općinama koje danas pripadaju Republici Srpskoj gotovo da ih nema. Prvi i naredni izbori, kada bismo radili te izbore, sveli bi onda zastupljenost tih Hrvata na zakonom propisani minimum, a to opet ne daje garanciju očuvanja nacionalnih interesa. To je jedan razlog. Drugi razlog je zato što već sada imate razmišljanja koja su vrlo intenzivna i koja će se sigurno brzo realizirati, a to je smanjenja broja županija ili kantona u Federaciji Bosne i Hercegovine. I onda, ako tu posavsku županiju pripojimo tuzlanskom kantonu,
Hrvati će u Tuzlanskom kantonu takvom, sa tom pripojenom županijom, biti opet bez neznatna manjina. I neće im donijeti apsolutno nikakvo poboljšanje, nego pogoršanje u odnosu na sadašnju situaciju. E to su razlozi koji navode na to zašto te dvije općine, odnosno tri, Domaljevac, Šamac, priključiti tom distriktu Brčko, distriktu Bosanska Posavina. Ovdje je prikaz ukupnog stanovništva tog distrikta Bosanska Posavina kakav bi bio iz 1991. godine, 361.831 stanovnik, od toga 35% Hrvata, 28% Bošnjaka, 27% Srba, 5% Jugoslavena koje možemo raspodijeliti na ova sva tri naroda i 2,53% ostalih. Upravo ovaj sastav daje za pravo svakome reći da je potrebno promijeniti organizacijsku strukturu Bosanske Posavine, jer današnje stanje Bosanske Posavine jeste da je Posavina spaljena zemlja, onaj dio Posavine koji pripada Republici Srpskoj, kuće su još uvijek porušene, neobnovljene, Republika Srpska pokušava usvojiti zakon kojim će Hrvatima koji se nisu vratili u svoje kuće nametnuti takve poreze koji bi poslužili kao temelj za oduzimanje njihove imovine, jer ako ne biste plaćali taj porez, a ne može ga plaćati neko ko tamo ne živi, onda bi se pljenidbom imovine namirila Republika Srpska i to je u biti plan kako oduzeti hrvatsku zemlju u Bosanskoj Posavini. Ja vrlo često u svojim istupima, reći ću ono što je rekao Marijan, kažem, najvećim bogatstvom iz ovoga rata smatram to što sam iz rata izašao da ne mrzim nikoga. Ratovao sam i protiv Srba i protiv Bošnjaka i zaista u svom srcu ne nosim mržnju i hvala Bogu da je tako. Ali ne mrziti nikoga ne znači biti slijep i prije svega zaboraviti ono što su nam uradili, a drugo ne obazirati se na ono što nam žele uraditi. Odgovornost hrvatske politike u Republici Hrvatskoj prema Hrvatima Bosne i Hercegovine nije samo nekakva obaveza brinuti o hrvatskom narodu u Bosni i Hercegovini, nego je to odgovornost prema budućnosti hrvatske države. Hvala vam lijepo.